Poštovani gledatelji Kroativa, srdačan pozdrav. Dobrodošli u našu emisiju Misija. Radeći u tvornici koja je proizvodila kombajne koji se koriste za vršenje žita i dok je razmišljao krenuti putem posvećenja, čuo je stihove jedne duhovne pjesme koje su odjeknuli snažnije nego bilo koji drugi. Žitna polja svud se talasaju, žetvu čekaju, radnik bili bi htio biti žetve, žetve te gospodnje. A riječi iz Svetoga pisma u Evanđelju po Luki čitamo: žetva je velika, a radnika malo. Poštovani gledatelji, s nama je danas u studiju fra Ivica Janjić, koji se odazvao na stihove ove pjesme i gospodin ga je pozvao u žetvu. Fra Ivice, dobrodošli u našu emisiju. Ove riječi i ove stihove tek ste kasnije biti ih usporedili kada ste u samostanu nakon godinu dvije vidjeli da vas je gospodin pozvao. Dobrodošli u naš studio. Hvala nisi Marija, hvala na pozivu. Pa je, zanimljivo je kako u tom hodu s Bogom čovjek neke stvari tek naknadno i poslije otkrije. I rekao bih, kroz ovaj primjer se vidi kako Bog ima smisla za humor. Da, to je doista jedan smisao. Naime, vi često znate reći da poziv kojim ste se odazvali, duhovno zvanje, da trebate zahvaljivati Bogu i da vi tu praktično puno toga niste napravili, nego da je to jedan Božji plan. Pa jeste, tako je. Kad govorimo o našem pozivu svećeničkom, redovničkom, uvijek se sjetim, evo, kako sam prije toga radio, pa se sjetim kako, evo, u svijetu, u tvrtkama, u firmama, uvijek nekako ide po onom principu što se bolje pokažeš, što si bolji, što ti bolje ide, onda tako bivaš unaprijeđen. I zapravo biraju se uvijek oni koji su se pokazali kao boljim nego drugi. A u našem ovom svećeničkom pozivu je drugačije. Bog nas ne bira zbog toga što bi bili bolji od drugih, nego, evo, ja to volim reći, iz čiste ljubavi. Jednostavno je pogledao i izabrao. I ja volim u šali reći, kad dođem gore, pitaću ga sigurno zašto je baš mene izabrao. Jel to je ono pitanje koje, vjerujem, svaki od nas koji krene tim putem si često postavlja: zašto baš mene kraj toliko drugih? Tako da to jeste ljepota ovoga poziva, što znamo da nas je Bog izabrao ne po našim zaslugama, nego po svojoj ljubavi. A s druge strane, to je i velika odgovornost jer su nam povjerene ogromne stvari. Evo, koristio sam onu usporedbu da, kao što jednom liječniku je povjeren ovozemaljski život neke osobe, tako nama, svećenicima, je povjerena duša, duhovni život neke osobe, što je kudikamo važnije. Tako da je ovo kudikamo veća odgovornost, tako da s jedne strane čovjek je presretan i prezahvalan što ga je Bog pozvao na takvu uzvišenu službu, a s druge strane, kako kaže sveti Augustin, i strahujemo jer je opet i velika odgovornost. Ali tu odgovornost ste prihvatili, rođeni ste 90. u Brčkom, ali ste odrasli, djetinjstvo i osnovnu školu proveli preko Save u jednom lijepom slavonskom malom mjestu pokraj Županje, Bošnjaci. Kako ste došli do Slavonije? Tako je. Pa evo, moji su taman za to vrijeme se bilo i zaratilo, pa smo izbjegli u Njemačku. Tamo smo živjeli jedno vrijeme i onda kad se sve smirilo, evo, majka se s nama s djecom, vratili smo se u Bošnjake i tu je krenio moj hod. Evo, tamo sam primio i prvu pričest i krizmu. Evo, prošle godine i mlada misa. Tako, evo, nekako to svoje djetinjstvo uvijek vežem uz to mjesto. Da, onda srednja škola je bila u Županji, tako, srednja tehnička škola. A onda, interesantno, niste odmah, pa nije vas odmah Bog pozvao, nego malo se s vama poigrao,
Pa vas je nakon srednje škole, promišljali ste, radili ste u ovoj tvornici kombajna, poznata nekada, jel tako, Đuro Đaković, danas se drugačije zove, i tu ste proizvodili kombajne za žetvu, dok jednom niste krenuli biti vi taj žeteoc duša Božih. Tako je. Pa ja volim reći da iz Božje perspektive Bog je mene još pozivao od majčine utrobe. Jel, on je već, njemu je to bilo poznato, ali iz moje perspektive ja sam tek sa 20 godina prvi puta osjetio, doživio taj Božji poziv, osjetio te neke prve naznake da bi me Bog mogao pozivati na ovaj put. Tako da iz moje perspektive je to bio veliki šok. 20 godina čovjek živi, odrasta u uvjerenju da je za njega obiteljski život. Ja sam već bio planirao žena i četvero djece. Ja sam već to imao, razvio teoriju. To je bila moja donja granica. Međutim, onda kad Bog zahvati u čovjekov život, onda čovjek malo po malo otkriva taj jedan novi svijet. Ja bih rekao u mojem životu da je to povezano i s time što sam ja sa 20 godina otvorio se Bogu i tu doživio jedno obraćenje. Ja to nazivam, doživio sam iskustvo živoga Boga. Evo, u 20. godini sam zapravo spoznao da je naš Bog Isus Krist živa osoba, da nije neki tamo daleki Bog ili negdje u knjigama, nego da je on stvarno živ i da želi uspostaviti jedan odnos sa mnom. I onda tu se malo pomalo se sve mijenjalo, tako da ja bih rekao da je bio Bog onaj koji me oduvijek pozivao, ali ja nisam oduvijek bio spreman da slušam njegov glas, da budem otvoren njemu. Rekao bih da sam ja imao neke svoje planove za svoj život, a onda se evo došla ta kolizija u meni, onda vidim odjednom da nisam ja jedini koji imam plan za svoj život, tu je i Bog koji isto ima plan za svoj život. I sad je pitanje što ćemo, ja imam plan, on ima plan. I u mojem životu se prekretnica dogodila, jednostavno kad sam razmišljajući shvatio da pa valjda Bog koji me stvorio zna bolje od mene šta je bolje za mene. I to je ono što me evo vodilo, ako je on mene stvorio, ako on mene ljubi, ta Božja ljubav, znači da me nikad ne bi poslao na put koji bi meni štetio, nego što više, kao što kažu da majka zna što je najbolje za svoje dijete, evo, tim više Bog zna što je najbolje za nas. Pogotovo ako nas je Bog stvorio, onda nekako evo ima smisla da idem onim gdje me Bog upućuje. Ja uvijek mladima koristim tu sliku jedne tvornice, na primjer, evo tvornica Huawei, a koja proizvodi mobitel Huawei. I ako hoću nešto o tom mobitelu saznat, kako se koristi, to nekako logika nalaže, pitat ćemo u tvornicu koji su ga proizveli, najbolje znaju kako mobitel funkcionira. E tako, jer je i Bog stvorio nas ljude, on najbolje zna onaj koji je najbolji put za nas. Evo ja to sad tako lako kažem, ali je, u meni je trebao proces, trebali su mjeseci i mjeseci da to nekako i u srce sjedne. Pa da, govorili ste, išli ste u crkvu i molili ste i išli u crkvu, ali onda ste, ono, to sam čitao, nije to sada samo, nije to dovoljno. Treba još nešto načiniti, još dodatni korak. Tako je. Ja sam isto, ono, jer kako sam odrastao tradicionalno u vjeri, onda sam jedan dobar dio života mislio da je dovoljno, evo, odeš nedjeljom na misu, izmoliš se, evo, odradiš to što traži od tebe tvoja vjera i da je to to. Međutim, da sam poslije, evo kako čovjek ono otvara se Bogu, ulazi u to, da sam poslije shvatio da je bit da ja iz srca sebe promijenim, da je bit da dozvolim Bogu da Bog vodi moj život. Evo, to je jedno povjerenje u Boga. Nedavno sam bio u jednom karmeličanskom samostanu, išao posjetiti jednu karmeličanku i onda mi ona rekla jednu rečenicu koja mi se baš urezala i od tad još uvijek mi to u srcu. Kaže ona da Boga više vrijeđa nepovjerenje nego grijeh. I stvarno sam malo razmišljao o toj slici. Uzmimo dva prijatelja i dva prijatelja koja se znaju i recimo da jedan napravi neku glupost, nešto loše i ovaj drugi će mu oprostiti ako ovaj ima povjerenje u njega. I zaista je tako s nama ljudima, koliko god možda evo, neke nepodopštine činili, ali ako između prijateljskog odnosa vlada povjerenje, taj odnos se uvijek obnavlja i ide dalje. A ako uzmemo obrnutu situaciju da nema povjerenja između dva prijatelja, neće to dugo opstati, bez obzira drugi prijatelj može biti savršen, svetna izvana, ali ako nema povjerenja, nema budućnosti. Jel? Tako da, evo baš taj trenutak kad sam shvatio da
treba ići za onim što je Božja volja, da se tako predam u povjerenju svoj život Bogu. I evo tu onda dolazi taj preokret, da evo to je smisao, da ove sve molitve, misa i pobožnosti treba dovesti do toga da se mi promijenimo, da mi spoznamo Boga više. Dakle, nije, ja bih to rekao da su evo misa i molitve kao ljestve, kao stepenice, kao put kojim mi dolazimo do Boga. To nije cilj po sebi, nego nam to pomaže da dođemo do tog cilja. Da, taj cilj je 22. godina života, doveo vas je do samostana, do Samobora, je li tako? I u Franjevački red. U Bošnjacima su, koliko mi je poznato, dijecezanski svećenici. Odakle Sveti Franjo i Franjevci, jednom ste izjavili, ma svaka čast svim svecima, ali Sveti Franjo je Sveti Franjo. Je, sjećam se još uvijek, evo, iako je to bilo, ima dobrih 10 godina, kako sam tada čitao dosta životopisa svetaca i tako mi je pod ruku došao i životopis Svetoga Franje. I evo, sjećam se, sve sam druge čitao i sve je bilo dobro i puno se moglo naučiti, ali kad sam uzeo Svetog Franju, srce zaigra, srce gori, nešto je tu bilo, ja sam tu nešto posebno vidio i baš evo, tad sam čitajući taj životopis rekao, svaka čast drugim svecima, ali evo niste ni do koje na Svetom Franji bez uvrede. Tu sam odmah nešto primijetio. Imao je nešto, evo u mojim očima, nešto drugačije nego drugi sveci. Još bih tu napomenuo da u mom selu je tada djelovala, još uvijek djeluje Franjevačka mladež Frama, koje su vodile sestre Križarice. I to je bila moja poveznica kako sam ja došao do Franjevaca i upoznao Svetoga Franju. Iako moram priznati da Frama mi je više pomogla oko nekih drugih stvari, oko izgradnje, a za sam poziv je možda baš taj životopis Svetog Franje najveću ulogu odigrao. Evo, taj, najviše me privuklo taj način života zajednički, evo, ono što spada i na karizmu Franjevačkog reda. Evo. Kako onda ide cijela ta formacija, evo, za naše gledatelje koji su malo slabije upućeni, redovnički život se pa dosta razlikuje od ovoga formacije dijecezanskih takozvanih svećenika, tu je novicijat, tu je određeno kušnja, prokušivanje, još traženja, ono, jedan cijeli spektar je duhovnih elemenata kako čovjek pravodobno može ići, pa nam evo malo za gledatelje, malo nam kažite o toj svećeničkoj formaciji. Svi smo ono navikli, to je studij, to je teologija, to je filozofija, ali evo kod redovnika onda to još malo drugačije. Da, tako je. Evo, prva godina se zove godina postulature, to je kod nas u Samoboru. Ta je godina, jednom riječu bi se mogla reći, godina privikavanja, gdje mi pomalo upoznajemo taj redovnički način život, prilagođujemo se na taj dnevni red. To je redovita molitva časoslova, razmatranje i sve ono što ide. I učit se zajedničkom životu. I to nije problem onima koji dolaze iz mnogobrojne obitelji, ali evo recimo ja imam jednu sestru i zaista u tom zajedničkom životu čovjek nauči neke stvari koje nije mogao do sad prije naučiti. Tako da je tu već jedno veliko bogatstvo. Tako evo, to je ta prva godina više prilagodbe i pripreme i tu je još ono neko početno razlučivanje je li stvarno to taj put za mene, vidim se dalje u tome, tu čovjek još može vidjeti, razmišljati je li to to. Onda nakon toga ide godina novicijata, to je već ozbiljnija godina i evo mi kažemo da je to godina kušnje, tu godinu smo zatvoreni od svijeta i to je godina posvećena upoznavanju Franjevaštva. Evo, to je taj studij, upoznajemo i spise koje je Sveti Franjo napisao i njegov životopis i povijest našega reda. I tu se već malo intenzivnije ulazi u Franjevaštvo. Kod nas je to na Trsatu, u Gospinom svetištu, pa je to još jedna dodatna čar, evo, pod okriljem Marije. A znamo koliko je Sveti Franjo štovao Mariju, da ju je stavio za zaštitnicu reda. Tako da i to ima svoje čari. I nakon toga slijedi bogoslovija, to je 5 godina, vrijeme kada upisujemo studij teologije i završavamo ga. E, tu je opet jedan drugi oblik formacije gdje pomalo evo, ulazimo u tu teologiju i filozofiju i sve čari koje ona nosi sa sobom. I nakon toga još je tu đakonska godina
to je već bliža priprava za svećeništvo. Da, tu đakonsku godinu, đakonsko ređenje i onda praktiku u Našicama. Jedan mali grad u Osječko-baranjskoj županiji. Čini mi se sam grad ima nekih 8000 žitelja, a onda grad kao administrativno središte sa 16 naselja, čini mi se čak i 16000. Kako je to bilo vrijeme praktikuma? Tamo je isto, jel tako, franjevački život ste imali sa braćom drugom. Kako je to vrijeme utjecalo na vas? Tako je. To mi je bilo jedno od najljepših iskustava na putu franjevaštva, putu svećeništva, da tako kažem. Jako lijepa je zajednica bila i jako lijepo su me i prihvatili kao zadnji najnoviji koji sam došao. I jedna živa župa, aktivna župa i puno toga se moglo naučiti. Ono što je meni jako koristilo, što sam prije toga 5 godina, dakle, više teoretski učio, a sad sam došao u praksu i stvarno ta praksa je puno koristila jer sam tamo imao i krizmanike i prvopričesnike, sa farmašima susrete u jednoj molitvenoj zajednici, pa i sa zborašima sam se malo aktivirao. Tako da je jedna bogata župa gdje baš za jednog đakona ima puno toga za ponuditi i dobro dođe da ga pomalo uvede u to sve. Evo, moram reći da sam zaista Bogu zahvalan na toj godini, iako nije bila puna godina, ali zaista milosno vrijeme. Da, onda je bilo ređenje svećeničko, a to je Marija Bistrica. Tu ste imali također, rekao bih, privilegij, skoro prije godinu dana, 20. lipnja, mislim da je to. I onda vas put vodi na prvu svećeničku službu u jednu veliku. Spomenuo sam ovo Našice, baš evo malo iz Našica, u Beč. Beč ima župljana više nego Našica stanovnika. Možda je to malo neobično ili kako je uopće došlo do toga, Beč, župa s gotovo 40000 vjernika, milijunski grad, crkva Am Hof, najposjećenija crkva uopće u Beču. Kako je došlo do toga i evo tu ste već od rujna i dobro ste se, čini mi se, snašli. Pa ide, Bogu hvala. Kako je došlo do toga, mislim da Bog najbolje zna, jel? On je za to pripremao. Ja moram reći da mene to nije iznenadilo skroz, jer već za vrijeme i bogoslovije provincija me slala na učenje njemačkog jezika i na tečajeve. I prije sam preko ljeta dolazio u Beč. Prošle godine sam bio u Gracu na učenju njemačkog jezika, tako da na neki način sam već bio i pripreman na to. Im je bilo potpuno iznenađenje. Jedino obim posla ili je posao u redovničkim zajednicama i župama isti ili kako do toga? Velika je župa, malo svećenika, to nam je uvijek onako padao u oči. Neko je spomenuo, kolega Pero, toliko da ima neka župa u Hrvatskoj žitelja, vjernika, to bi bilo, moralo biti 15-20 svećenika po različitim, jel tako, župama. Ovdje vas je malo, tu su vrijedne časne sestre i vi i djelujete već 60 godina Hrvatske katoličke misije jako dobro. Da, treba reći da otkako sam ja tu došao, već su na snazi ove korona mjere, jel? I vjerojatno još nisam vidio župu u punom sjaju, tako da ovo kako je sad ovako, stigne se. Evo, još čovjek ima vremena i za osobnu izgradnju i posvećenje, tako da evo za sad je to dosta dobro ide, Bogu hvala. Ova vaša osobna izgradnja, često čitamo vaše tekstove na poznatim vjerskim portalima, pisanje vam je hobi ili zanimacija, ovako jako lijepa, duhovni su to tekstovi, teološki i ovdje radite sa mladima, to je nekako vaša specijalizacija, uvjetno rečeno.
Pa je nekako evo, i od prije, znači od tog nekog obraćenja imao sam potrebu zapisivati, pisati o tim stvarima i nekako kroz godinu novicijata se to još više razvijalo. Tamo sam dosta tekstova sastavio i nekako evo, čovjek ima potrebu pisati o Bogu. Pretpostavljam da ono, jel, ono što nam je u srcu, što volimo, do čega nam je stalo, imamo potrebu evo, to dijeliti drugima. Tako nekako i ja. Mene dosta i na pisanje potiče evo baš to kako radim s mladima, kad vidim i pitanja koja imaju oni i ono što njih zanima, pa te to dodatno nekako potiče. Evo, razjasnite neke stvari vjere. Ja sam primijetio, pogotovo kad su pitanja vjere u igri, evo, puno tu ima i neznanja, evo, puno baš treba podučavati, učiti, informirati, evo. Tako da, evo, to isto jedan teren djelovanja. Jesu li ta znanja, odnosno manja upućenost, vjerska profilacija ovdašnjih mladih u hrvatskom izvan domovinstvu različitija od onoga kako mladi doživljavaju vjeru, koliko znaju određene vjerske spoznaje, ima li tu razlika ili su mladi, neovisno jesu li u Našicama, Zagrebu, Dubrovniku ili Beču? Pa rekao bih da mladi su mladi neovisno gdje su. Sigurno da svijet učini svoj utjecaj i to ono što sam primijetio nije isto ako neko odrasta u velikom gradu ko što je Beč i ako odrasta na selu ili u nekoj manjoj sredini i tu društvo odigra svoj utjecaj. Ali ono, mladi čovjek uvijek ima svoja traženja, svoja pitanja, tako da bih čak rekao da ovisi od pojedinca do pojedinca. Jeste li u Beču očekivali da misom bude ovoliko svijeta, ovoliko mladih? A to je, ajde, ja sam obišao hrvatske katoličke misije posvuda u svijetu, to je dosta onako, crkva je prva adresa kad neko valjda dođe izvana i hvala Bogu da je tako, ali crkve su pune, am hof na svim misama, mladih je puno, nije sada ono crkva, pa je to nekakva predrasuda. Jednom je jedan uvaženi ovdje teolog iz biskupije rekao kako mu je neopisivo drago da je upravo kod obnove crkve, to bilo Amhofa kad su uloženi ogromna sredstva kako se crkva obnovila, onda je iz biskupije jedan uvaženi svećenik kazao da mu je izravno izričito drago što se obnavlja crkva Amhof zato što je tamo živa crkva. Da je to najposjećenije mjesto, pa i evo, dolazak pape u Benedikta u Beč je posjetio i crkvu Amhof. To su stvarno velika priznanja Hrvatima u Beču i rekao bih cijelom hrvatskom izvan domovinstvu koje se utječe crkva kao mjesto ne samo duhovnog središta, nego i cjelokupnog kulturnog, društvenog i svakog drugog boljitka. I svećenici i svi vi koji tako djelujete ste učinili iznimno mnogo u cjelokupnom povijesti hrvatskog iseljeništva. Da, radostan sam što evo, vidim taj narod koji dolazi na misu. Evo, rekao bih da to pokazuje jednu svijest da je čovjek potreban Boga. Jel? I ta svijest da evo, koliko god možda evo, i ovdje u gradu kao što je Beč, čovjek evo, može steći neki prosperitet i razviti se, ali opet evo, postoje neke stvari koje jedino Bog može ponuditi čovjeku. Jel? I radostan sam što vidim takav odaziv i što se evo, taj žar nije negdje izgubio, nego se i dalje razvija. Jer to puno govori, evo, svaki čovjek je potreban Boga i ta svijest, dobar znak. Da, svakako su to jako dobri znakovi koje počesto mi i ne ističemo. A ne znam, to je recimo u nekakvom društvenom životu kad se spomene crkva, pa iz crkve su proizašle mnogobrojne udruge. U crkvi se jezik hrvatski naučava kad nismo ni imali nigdje učiti hrvatski jezik, vjeronauk je na hrvatskom jeziku. Da, sigurno da i tu crkva ima za ponuditi druge stvari. Evo, to je ta ljepota što je evo, sve uključeno. I, da. Da. Što je sa Fraibice, sa mladima u tom oduševljavanju za duhovna zvanja? Budimo iskreni, duhovna zvanja su u krizi u Hrvatskoj,
a u Bosni i Hercegovini, a onda još na određenu potenciju bi kazao u svijetu. Moram priznati, vi ste iz Bošnjaka, kada je u Bošnjacima bila zadnji puta mlada misa, prije vas, nekada je bila, možda svake godine jedan svećenik je bio, sad je to prorijedilo se. Pa dobro, kod mene u Bošnjacima još je držala se ta tradicija. Ja sad ne znam koliko je točno prošlo, ali mislim da je oko 6 godina, 7 prošlo od zadnje mlade mise i da isto tako prije toliko godina bila tako još jedna mlada misa. A ona okolna sela bilježe da nisu imale svećenika ni po 50 godina. Da, da, svakako da, jedan pad se primjećuje. Pa nekako, ja sam uvjeren, Bog brine za svoj narod, Bog brine za svoje stado. I uvjeren sam da Bog poziva, da nije problem u njemu gore, nego evo možda s naše strane, koliko se mladi odazivaju, koliko, i, jer poziv je poput sjemena u čovjeku i on raste, razvija se, ali evo, kao i svaka biljka, može i usahnuti, uvenuti. Ako neko odrasta u tim okolnostima i u društvu koje moguće je da mu se uguši taj poziv. Jel? Tako da vjerujem da je tu s jedne strane evo, jedan apel roditeljima evo, da svoju djecu odgajaju u vjeri da ne guše taj poziv. Jel? Evo, što je po vama najveća zapreka? Je li to ono što ste u uvodu govorili, obitelj, jedan potpuno drugi dio ili vidimo recimo, ne znam, uvijek ja to volim reći, a grko-katolički svećenici se žene, ali nemaju zvanja. Mm-hmm. Nije znači to toliko ono što bi se reklo mi zvana često govorimo, pa nema svećenika, ali oni se evo, ne mogu osnovati, zasnovati obitelj, pa je to sigurno jedna od zapreka, ali ona nije ni presudna, ni jedina. Mm-hmm. Pa ne znam točno, možda bi se tu više toga dalo navesti, ali mislim da je, evo, treba nam potrebno i više molitve za duhovna zvanja. Zanimljivo, u Našicama kad sam bio, tamo smo, čini mi se, svake prve subote u mjesecu ili tako nekako imali smo klanjanje samo za duhovna zvanja. I evo, već prije par mjeseci je jedna djevojka iz Našica ušla u karmeličanski samostan. Ima ih još koji razmišljaju o tom putu. I tako da vjerujem da s naše strane da bi trebali i moliti malo više evo, na tu nakanu. Jel? A s druge strane, mislim da i mnogi koji možda osjećaju poziv, evo, treba i hrabrosti. Evo, i kao jedan od onih koji sam i sam puno i promišljao, hoću krenuti tim putem, neću. E, puno je toga, čovjek se osjeća i nedostojan i hoće li to moći, da to nije pretežak put, tako da možda se neki obeshrabre pred izazovom kad vide što ih čeka. Evo. Tako da treba ih puno molitve i ono što Isus kaže, ne boj se, ne bojat se krenuti tim putem. Evo, imate to povjerenje ako nas poziva, da će nam dati potrebne snage i milosti za taj put. Kad ste spomenuli molitvu, otvaramo jednu novu temu, a to je utjecaj molitve i taj dio, a vezano za ova događanja oko korona krize. Vi ste mlad svećenik, redovnik, ali neki vas po vašim tekstovima koje objavljujete svrstavaju u jedan, ajmo uvjetno rečeno, konzervativni dio, jer imate jedna određena vrlo interesantna promišljanja baš vezano za ovu korona krizu. Izašao je jedan dosta ovako citiran vaš tekst o Tanzaniji i o zemlji koja je, ajde možemo reći, pobjedila korona krizu molitvom. Činjenica 50 milijuna ljudi, koliko je bilo 503 zaražena korona virusom. Evo, o tom dijelu, što se tu događa i uopće nije to, nema tu tabu tema, pogotovo za vas kao slobodnomislećega svećenika. Crkva i reakcija crkve na ova događanja u pandemiji, treba li prihvatiti mjere, ne, jesu li crkva to mogla drugačije, ne znam, tema koja se uvijek nameće, ono, izbacili smo svetu vodu iz crkve,
valjda zarazit će se netko svetom vodom, pa je to pokrenulo mnoga i teološka i onako rekli bismo laička pitanja o crkvi, molitvi u vremenu pandemije. Pa, vezano ovo za Tanzaniju, tu sam vijest prvi puta čuo na Radio Mariji, tako da u biti ja sam samo prenio ono što sam čuo i još negdje vidio i na ovim stranim medijima. Pa svakako, to je možda dobra poruka i nama, evo koliko molitva puno toga može promijeniti. Možda je jedna poruka našem naraštaju, jer nekako mi se čini kao da slabo vjerujemo u snagu molitve. Jel, to je jedna evo, snaga koja nam puno može pomoći. I nam poticaju da računamo i s time. Vezano za ove odredbe crkve u ovim korona danima, mjesecima, pa crkva je naša majka, jel? I evo, slagali se, ne slagali se s tim nekim odredbama, mislim da je bitna poslušnost crkvi, jel? I evo, to je nekako najmudriji put i put koji nas posvećuje, jel? Tako da, evo, tu mislim da je potrebno, kako crkva kaže, evo, pratiti to, slijediti, pa nekad možda, evo, i ne slažemo se, možda nekad i ne razumijemo do kraja, ali vjerujem, evo, da i Bog vodi duh sveti, vodi crkvu i evo, mislim da tu i mi možemo biti mirni u jednu ruku. Da, to djelovanje Duha Svetoga u ovoj krizi i sve ono što se događa. Za kraj, evo, što kazati u događanjima koja slijede i u misiji, sada ako Bog da i ovih korona opet mjera, prva pričest, pa onda krizma, bogat pastoralni duhovni život u samoj misiji, što gdje će fra Ivica kojim onda putem svojih aktivnosti krenuti u dogledno vrijeme? Pa vjerojatno najviše za Framu i za ovu grupu mladih koju subotom imam. Njima još nisam dao nekakav naziv, morat ćemo i to smisliti. Sad smo online, evo, zadnjih tjedana, mjesec dana, pa ako Bog da opet prijeđemo da se možemo uživo susresti. Ali evo, tu bih nekako najveći naglasak stavio baš na tu franjevačku mladež, gdje vidim da mladi dolaze, zainteresirani su, okupljaju se. Isto tako ove kateheze subotom, gdje razmišljamo o nekim istinama vjere, produbljujemo, ulazimo malo više vidjeti evo što Bog, što Isus ima reći današnjem mladom čovjeku. Da. Evo, to će, poštovani gledatelji, biti aktivnosti fra Ivice Janića, rad s mladima. To ste radili i u Hrvatskoj sa jednim poznatim salezijancem, ovako medijski eksponiranim, Don Damirom Stojićem. Kakva su tu iskustva? Tu ste ovako isto, jeste, čini mi se, na Ultri bili u Splitu. Tako je. Kako ste to onda doživjeli? Kako su vas mladi doživjeli? Čini mi se da ste bili u Habitu. Tako je. Ultri. Tako je. Ovako, kako mladi su to? Tako je. Moram priznati da na Ultri su dosta iznenađeni kad vide fratra. To je vjerojatno zadnja osoba koju bi tamo očekivali. Da. Ali ima jedna stvar koja njih više iznenadi od toga što vide fratra, a to je kad vide zašto smo tamo. Evo, za razgovor, evo, mi smo tamo nudili i vodu, ali i za molitvu ako neko hoće. I evo, neke susrete stvarno neću nikada zaboraviti, a jedan susret, jedna je osoba isto nama rekla, evo, kako je zahvalna da smo tu i zahvalna je što još uvijek ima evo katolika koji se ne boje svjedočiti svoju vjeru. Jel? Što se tiče susreta s Don Damirom, evo, čovjek uvijek ima nešto od njega za naučiti. To je mi stvarno bilo na veliko bogatstvo i na izgradnju. Da. Poštovani gledatelji, Sveto pismo kaže ne izabraste vi mene, nego ja izabrah vas i postavih vas da idete i rod donosite. Bio je to razgovor sa fra Ivicom Janjićem, koji je eto od proizvodnje kombajna i od radničkog odjela odjenio habit i krenuo u žetvu. Vjerujemo da će u svom svećeničkom pozivu ta žetva uroditi bogatim plodovima, kruhom i svemu onome što od toga imamo. Fra Ivice, na kraju još završna riječ.
završnu riječ. Rekao bih ono što je Sveti Franjo rekao, da iznad svega težimo da posjedujemo Duha Svetoga i njegovo djelovanje. Evo, ako nešto netko istinski može preobraziti ovaj svijet i naša srca, evo to je Duh Sveti. Sviđa mi se ta simbolika kako Duha Svetoga prikazujemo u plamenim jezicima, jel, kao vatra koja iznutra preobražava stvar. Jel, kad zapalimo drvo, ostane samo pepeo. Pa evo, mislim da nam je svima potrebna ta preobrazba iznutra koju nam Bog može dati. Pa evo, da ostanemo otvoreni Bogu, da od njega primamo. Ta preobrazba iznutra, jednom ste prilikom isto rekli da sad u ovo doba korone svi govorimo o lijeku tijela, a ne govorimo o grijehu koji je puno veće štete nam nanosi nego li ovo liječenje tijela, evo ta mala usporedba još za kraj. Tako je, Sveti Augustin je jednom pisao da čovjek toliko ulaže u zdravlje i na kraju opet umre. Jel? Meni se sviđa, na jednom mjestu on govori za prve kršćane, za prve mučenike, kako su evo bili tako ubijani na različite, neki na brutalne načine. I onda on opet kaže, ali što ima veze kakva je smrt ako znam gdje ću nakon smrti ići. Jel? Evo tako, i to je jedna i nada za nas da evo, važnije nam je kamo ćemo nakon smrti ići. Jel? Evo to. Važno je, poštovani gledatelji, kamo ćemo nakon smrti ići. Bio je to fra Ivica Jagić iz Hrvatske katoličke misije u Beču. A sljedeći naš gost u 15 sati u nedjelju se vidimo ponovno, kada će ovdje sjediti doktorica Manuela Marinčić, ginekologinja. Govorit ćemo također o vjeri, o obitelji, o stručnom dijelu vezano za abortus i sve ono što crkva i što zdravi razum o tome govori. Stoga budite s nama i sljedeću nedjelju. Do tada, srdačan pozdrav!